Ja osobno sam stigao jučer i bio sam u kontaktu sa vojnicima koji su ovdje bili na vježbi. Ukupno ih je bilo 14. Sve što sam čuo, čuo sam pohvale, čuo sam veliku suradnju, čuo sam zajedničko iskustvo danas na vježbi. Moji, znači, vojnici, dočasnici, časnici koji su ovdje iskazali su veliko zadovoljstvo, sve pohvale i za ovdje što su boravili, za druženje, za kolegijalnost. Jednostavno bili su ovdje kao tim. A što ste vidjeli ovdje tijekom današnje vježbe, nije bilo nikakvih razlika i danas su strojištu stajali zajedno, tako. Koliko sam čuo, sve najbolje, a i vidim sve mi se čini da će se ova suradnja nastaviti dalje.